nije bilo vrištenja, baš uživanje, ono pogled, taj slobodan pad, taj osjećaj. Ja volim taj osjećaj, tako da čisto uživanje. To nekako želim potisnuti, to dok sam bila na opačke, negdje duboko u sjećanju i zaboravi da postoji. Ovo dobro! Ajmo, budi spreman. Opa! Bravo! Kako je bilo? E, fenomenalno, hvala ti. Idemo opet. Idemo opet. Idemo odmah. Odmah sad. 3000 metara, to je samo brojka, ali feeling je ono, uživanje u tom padu. Daj ta Silvija! Zemlja. Ne idem više nikad, znači, ni 2 metra iznad zemlje, nema šanse.